Došli na konferenciju Europe Goes Local, lokalni rad s mladima, Hrvatska u europskom kontekstu. Želja nam je zapravo da kroz ovu konferenciju informiramo primarnu ciljenu skupinu ovog projekta, to su jedinice lokalne samouprave i udruge mladih, o svim aktivnostima koje su do sada provedene unazad zadnjih 6 godina, učinku koji je projekt do sada proizveo na lokalni rad s mladima i zapravo da im predstavimo aktivnosti koje nas očekuju u narednom razdoblju i motiviramo da se uključe u projekt. Jer nemojmo zaboraviti da ulaganje u mlade ljude je u stvari najveća kvaliteta jedne lokalne jedinice. Jer sve ono što uložimo u tu mladost, ona će nam vratiti. Vratit će nam na najbolji mogući način. Jer to su sve životni procesi, kako ulažemo u jednu generaciju, oni svoja znanja i vještine mogu drugoj generaciji prenijeti. Tako da je tu utjecaj u stvari same lokalne jedinice presudan. Prijavili smo se na javni poziv za projekt Europe Goes Local 2019. godine, preko kojega smo bili na studijskom posjetu najprije u Litvi, gdje smo iskoristili taj posjet za dodatno umrežavanje, kao i na daljim radionicama u Mariji Bistrici. Europe Goes Local kao projekt nam je jako pomogao u smislu da smo se mogli umrežiti sa, povezati dodatno sa ostalim gradovima i preko projekta smo radili na osnaživanju mladih i jačanje njihovih stručnih kompetencija. Dakle, projekt EGL nam je zaista puno pomogao, osobito u pripremi projekta koji je upravo u tijeku u općini Medulina, to je Mladi za Medulin djeluju lokalno, cilj kojega je zapravo bio izraditi novi lokalni program za mlade. A obzirom da nam je evo sada u listopadu biti će u tijeku novi poziv za novi savjet mladih, pobudio je, da tako kažem, interes kod mladih za uključivanje u savjet mladih, ali i za uključivanje u sve sfere društva općine Medulina.